Dragi prijatelji, kad smo prije 15 godina počeli probijati tunel Sveti Rok s južne strane, onda su mnogi govorili, pa šta radite, tamo ćete moći saditi gljive, jer su četnici s druge strane, jer je Hrvatska još bila okupirana. Samo želim podsjetiti kratko na to kako je uopće izgledao projekt autoceste Zagreb-Split-Dubrovnik prije 15-16 godina. Mnogi nisu vjerovali u to da ćemo to ostvariti, a vidite gdje smo danas. Dragi Zabiokovci, dragi Neretvani, Primorci i Hercegovci, koje vidim ovdje u velikom broju. Ovo je vaš dan. Ovo je dan svi u nas. Ovo je dan koji su naraštaji iščekivali i nisu mnogi, nažalost, doživjeli.